Dragi gledatelji, lijep vam pozdrav. Počinje Dnevnik Plave televizije. Ostanite s nama i pogledajte koje vam priče danas donosimo. Modernizacija cesta i nogostupa u Suhopolju. Projekt se financira iz općinskog proračuna. Mještani pozdravljaju radove. Zbog tuče i olujnog nevremena bjelovarsko-bilogorski župan Damir Bajs proglasio elementarnu nepogodu u općini Velika Pisanica. Međunarodni je dan piva. Pije ga gotovo 90% Hrvata, po glavi stanovnika godišnje popijemo oko 80 litara. Donosimo priču o tom popularnom napitku. Iako su ljetne vrućine u općini Suhopolje, radovi su u punom jeku. Riječ je o radovima na cestama i nogostupima koji se financiraju iz proračuna općine Suhopolje, a u suradnji su Županijskom upravom za ceste. Modernizacijom cesta tamošnja općina ulaže u prijeko potrebnu infrastrukturu, ali i povećavaju sigurnost pješaka i biciklista. Nakon postavljanja kanalizacijske mreže u 2016. godini, na području općine Suhopolje na red je došlo i ulaganje u infrastrukturu. U tijeku su radovi na modernizaciji nekoliko cesta na području te općine, a jedan je to od tri značajna projekta na tom području. Započeli smo s radovima kao i svake godine općina Suhopolje na modernizaciji vlastitih prometnica, vlastitih ulica, tako je to imamo priliku svjedočiti rekonstrukciji prometnog sloja, odnosno asfalta u ulici Alojzija Stepinca u naselju Suhopolje, kao i ulici Bana Josipa Jelačića. Jedan od tri projekata koje konkretno provodimo na području općine Suhopolje, kako je ovaj prometni cestovni prijelaz preko kanala, tako i asfaltiranje cestovne dionice, odnosno prometnice u naselju Gozdanska. A jedan od ta tri projekta je također i rekonstrukcija asfalta u naselju Trnava Cabunska. Načelnik Horvat ističe da su svjesni potreba mještana u toj općini. Tako je i došlo do same odluke i realizacije tog projekta. Svi smo svjesni kako prometnice su svakodnevna potreba naših sumještana, a da ne spomenjem same nogostupe koji povećavaju sigurnost pješaka i biciklista. Ide se jednom zdravom logikom, dakle prvenstveno se radi u naseljima gdje je prošla kanalizacijska mreža. Ne želimo se dovesti u situaciju da posao odradimo, a potom, ne daj Bože, novi sloj asfalta moramo uklanjati zbog postavljanja kanalizacijske mreže. Upravo zato imamo tu priliku riješiti ulice u naselju Suhopolje, a potom kreće se naravno po prolasku kanalizacijske mreže i plan je nastaviti ka drugim naseljima poput Orešca, poput Borove, poput Cabune i Jugovog polja. Uz vrućinu i buku, građani pozorno promatraju radove u tijeku. Ne kriju zadovoljstvo jer dotrajale cestovne dionice bilo je potrebno obnoviti. Lijepo je to vidjeti da je cesta ispravna, to su bile rupe baš dosta već velike i mislim ono kako su kopali kanalizaciju, na svakome prelazu cesta je bilo to. Da. Prekrasno je zato što se pravi most u našem selu i što će biti širi, svaka čast i općini. Ja se s time slažem. No načelnik tvrdi da realizacijom tog projekta nestaju s ulaganjima u toj općini. Nakon blagdana Velike Gospe i proslave dana općine Suhopolje nastavljaju se radovi na modernizaciji. Nakon festivalskih dana očekuje nas rekonstrukcija postojećeg nogostupa u ulici Kapan, također u naselju Suhopolje. Povrh toga radovi se još uvijek odvijaju na području ulice Matije Gubca, ulice koja spaja Suhopolje i naselje Gradina, odnosno Lipovac, općinu Gradina, gdje su samim završnim radovima, odnosno u završnoj fazi je nogostup pored naravno rekonstruirane prometnice. Kaže da se najviše vesele radovima u samom srcu Suhopolja. Ono što nas sve najviše veseli, čemu najviše stremimo, što iščekujemo, jest upravo nastavak radova od centra Suhopolja, odnosno od sadašnjeg semafora gdje će doći kružni tok i radovi će ići kroz ulicu Vukovarsku u Suhopolju, Cabunu te Jugovo polje, sve do spoja Sladojevci.
Prema posljednjim informacijama rješene su imovinsko-pravni problemi, lokacijska dozvola izdana. Iako radovi traju, novi radovi su već u pripremi. Među njima je i obnova stadiona te izgradnja jaslica. Ove godine očekujemo i početak radova na izgradnji jaslica u naselju Suhopolje. Dakle, jedna je isto prijeko potrebna institucija jer imamo tu sreću da imamo priličan broj najmlađih sumještana, a eto do sada, do današnjeg dana, tek nekolicina bakica izlazi u susret i čuva naše najmlađe uzraste i ovo će biti jedna prilika da roditeljima opet olakšamo priču, dakle da mogu nesmetano obavljati svoje radne obaveze, a djecu povjeriti na čuvanje u jaslice. Završetkom svih projekata, od dvorca, stadiona i modernizacije infrastrukture, u općini Suhopolje se nadaju da će stvoriti jednu turističku cjelinu koja će biti prepoznata i među ljubiteljima kontinentalnog turizma. Četiri poduzeća s područja Virovitičko-podravske županije prijavilo je svoje projekte na poziv koji je raspisalo Ministarstvo gospodarstva, poduzetništva i obrta, kako bi dobili oznaku znakovi kvalitete. Poziv je bio namijenjen mikro, malim i srednjim poduzećima, a s područja te županije prijavile su se tvrtke Poison City, Mustač Komerc, Plantaže te Podrum Vineda. Sve one završetkom tog projekta dobit će mogućnost korištenja oznaka kao što su hrvatska kvaliteta, izvorno hrvatsko, tradicijski obrti i umjetnički obrti. Bespovratna sredstva osigurana su kroz Europski fond za regionalni razvoj, a maksimalni iznos po projektu je 75.000 kuna. Cilj poziva bio je primjena znakova kvalitete koja će doprinijeti povećanju prepoznatljivosti kvalitete usluga i proizvoda malog i srednjeg poduzetništva. Time će se osigurati preduvjeti za povećanje prihoda od prodaje, izvoza i ukupne konkurentnosti i doprinijeti stvaranju hrvatskog identiteta na zajedničkom i svjetskom tržištu. Bjelovarsko-bilogorski župan Damir Bajs proglasio je elementarnu nepogodu od tuče za područje općine Velika Pisanica. 27. srpnja tamošnju općinu zahvatila je vremenska nepogoda praćena tučom i olujnim vjetrom, te nanijela velike materijalne štete na poljoprivrednim kulturama i trajnim nasadima, posebice na povrtlarskim kulturama te industrijskom bilju i bobičastom voću. Nakon proglašenja elementarnih nepogoda, Općinsko povjerenstvo za procjenu šteta od elementarnih nepogoda obvezna su u roku od 15 dana izraditi prva priopćenja s procjenom ukupne štete, nakon čega će Županijsko povjerenstvo skupne podatke dostaviti državnom, a ono bi trebalo pokrenuti postupak isplate novčanih sredstava vlasnicima zemlje, koje je pogodilo nevrijeme. Ovo je šesta elementarna nepogoda koju je župan Bajs proglasio od početka godine, a razlog tomu je nestabilno vrijeme koje je u zadnje vrijeme sve češće praćeno tučom te olujnim i orkarskim vjetrovima. Danas se obilježava Međunarodni dan piva. Prilika je to za druženje s prijateljima i uživanje u jednom od najomiljenijih svjetskih napitaka. Hrvati ga po glavi stanovnika godišnje popiju oko 80 litara. A koje su blagodati ovog božanskog pića i kako ga proizvesti, ispričao nam je Miroslav Novosel, suvlasnik Pitomačke pivovare, jedine u Virovitičko-podravskoj županiji. Pivo prema legendi dolazi iz drevnog Egipta i boga Ozirisa. Egipćani su vjerovali da je pivo dar njihovog božanstva, a svi pivoljupci vjeruju da upravo taj napitak ima božanstven okus. Preko Grčke i nekako je stiglo u Hrvatsko. Znači, pivo se pojavljuje u prostorima Hrvatske negdje početkom 4. stoljeća, ali prva ozbiljna spominjanja piva su negdje područja Zagreba oko 14. stoljeća. Do onda je pivo bilo lagano u zaborav, više smo bili vinski kraj, ali u 14. stoljeća pivo preuzima svoj dio zasluge u trošenju kućanstvu i sve. Ujedno je pivo i prehrambeni proizvod bio uvijek i danas je, pa se najviše zbog toga krenuo i koristiti. A osim što je vrlo hranjivo, pivo u sebi sadrži i brojne vitamine, ukoliko ga se konzumira u normalnim količinama. Prema istraživanjima, dvije pive dnevno mogu produžiti ljudski život. Ne treba pretjerivati s ničim, pa tako ni s pivom. S nekim umjerenim kontroliranjem i normalnom potrošnjom definitivno poteče zdravlje. Dobro je za kosu, za ten, za kožu, jer sam vitamin po sebi daje puno toga.
Sve te blagodati prepoznali su i Hrvati koji po glavi stanovnika godišnje popiju 80 litara piva. S tom brojkom zauzimamo 8. mjesto u Europskoj uniji, dok prvo mjesto drže Česi s popijene 143 litre piva. Bez obzira na kraft pivovare kojih u Hrvatskoj ima sve više, Hrvati još uvijek najviše konzumiraju industrijska piva. U manje sredine kraft još nije stigao, znači gradovi definitivno veliko, Zagreb, sredine okolite, oni prednjače sve. Periferija je ovo ostalo još dost kraft kaska, ali budi se scena sve više upita i dobra stvar je što ima sve više malih pivovara na određenim lokacijama, pa onda oni direktno rade edukaciju ljudi na svojem području. Baš iz tog razloga Miroslav je sa svojim kolegom odlučio prije 2 godine pokrenuti vlastitu kraft pivovaru i obogatiti hrvatsku kraft scenu novim okusom. Općenito ja se pivarstvom bavim do davne 2006. iz homebrewa, znači homebrewing je kuhanje piva za vlastite potrebe kućne, u biti od otle se i razvila pivovara. Iz ljubavi prema pivu, iz hobija, s vremenom je došlo do toga da pređemo u nešto zbiljnije i da ponudimo svoje proizvode široj javnosti. U svojoj paleti ponude imaju 5 vrsta piva koje izrađuju na tradicionalan način, bez dodataka aditiva i kemije. Većinom bez pasterizacije, sumporenja, uglavnom. Znači to je doslovno pojam krafta je krenuo da bi se pivo radilo kak se nekada, da se vrati pivarstvo korijenima, kvalitete, izvornosti i više stilova. Jer godinama u Hrvatskoj svijetu, svugdje je industrija preuzela masovnu proizvodnju piva, piva su počela biti jednolična, sva ista, malim razlikama, radi se većinom samo lageri koji se filtriraju, pasteriziraju, domeću sa aditivom da bi se produžilo rok trajanja. Dok se u kraft pivarstvu, znači cilj različitih stilova, kombinacije, čak i voća i svega, u biti naglasak je to da se ide sve na prirodno, totalno prirodnu proizvodnju, bez upotrebe aditiva i kemija. Naravno, proizvod ima manji rok trajanja, ali ima svoje čari. Svoje čari imaju i 4 sastojka koja su vam potrebna za izradu ovog, kako mnogi tvrde, božanskog pića. Pivski ječam, takozvani slad, voda, hmelj i kvasac. Hmelj je znači prirodni začin i aroma za pivo. Većina ljudi misle da se pivo radi samo od hmelja. Ne, hmelj je sastavni dio piva i današnja piva su sva hmeljena, znači ne postoji. Ali postoji čak i neki stilovi piva koji se rade bez hmelja. A svim pivoljupcima želimo sretan Međunarodni dan piva koji se obilježava svakog prvog petka u kolovozu i tako već 11 godina zaredom. Stoga skupite ekipu i proslavite ovaj dan uživajući u tom omiljenom napitku brojnih Hrvata. Mi bi svim iskrenim pivopijama čestitali Međunarodni dan piva i uzdravlje. I ostala nam je još vremenska prognoza. Postupni prestanak kiše te djelomično razvedravanje, najprije u zapadnim predjelima, do kraja dana i na istoku. Poslije podne će u unutrašnjosti biti lokalno jačih razvoja oblaka uz pokoj i pljusak. Najviše sunčana vremena bit će na južnoj dalmatinskoj obali i otocima. U unutrašnjosti vjetar slab, na istoku do umjeren, sjeverozapadni. A na Jadranu će umjerena do jaka bura ujutro okrenuti na sjeverozapadnjak. Najniža jutarnja temperatura zraka u unutrašnjosti od 14 do 19, na moru od 19 do 24, a najviša dnevna između 24 i 29 stupnjeva Celzijusa. Biometeorološke prilike će se tijekom dana postepeno poboljšavati i bit će razmjerno povoljne u većem dijelu Hrvatske. Razmjerno nepovoljno će biti na krajnjem jugu zemlje zbog tople noći i isparine tijekom cijelog dana, koje bi mogle uzrokovati tegobe osobito srčanim i plućnim bolesnicima. Stoga se njima, ali i drugim osjetljivim skupinama ljudi, preporuča izbjegavanje izlazaka i većih napora u najtoplijem dijelu dana, dulje i učestalije odmaranje, uzimanje dovoljno tekućine i lagana prehrana, a po potrebi i terapija prilagođena težim vremenskim uvjetima. Pretežno sunčano, no u unutrašnjosti i dalje ne posve stabilno, pa su u poslijepodnevnim satima uz lokalno jači razvoj oblaka mogući pljuskovi i grmljavina, osobito u gorju. Vjetar u unutrašnjosti većinom slab, na obali i otocima noću bura, a danju sjeverozapadnjak i zapadnjak, uz obalu i jugozapadnjak, a utorak umjereno jugo. Temperatura zraka u postupnom porastu. Stigli smo do kraja večerašnjeg dnevnika. Ostanite i dalje uz program Plave televizije, a mi se vidimo ponovno u ponedjeljak. Lijep pozdrav!